Dalje nisu Sinarija. Dobar vam večer, poštovani gledatelji serijala Lijepom našom. Pozdravljamo vas iz Bosne i Hercegovine, pozdravljamo vas iz Zapadno-Hercegovačke županije, pozdravljamo vas iz grada Širokog Brijega. Nada, za vas koji niste znali, od prošle godine Široki Brijeg ima status grada u Bosni i Hercegovini. Evo, dočekali nas čuvarice i čuvari tradicijske kulture, ove preljepe djevojke i stasiti momci, članice i članovi Županijskog kulturno-umjetničkog društva Hercegovac iz četiriju gradova. Poslušje, Grude, Ljuboški i Široki Brijeg osnovani su 1996. godine, niti godinu dana prije dolaska serijala Lijepom našom, sada već daleke 1997. godine, kada smo održali prvo snimanje, i to ispred one preljepe crkve Uznesenja Blažene Djevice Marije. Što ćemo reći, obišli su svijeta, bili u Kanadi, Americi, po Europi, a kako i neće, zvali Hercegovci, a vi znate, Hercegovaca ima na sve četiri strane svijeta, pa evo prilike da ih sve još jednom pozdravimo iz srca Zapadno-Hercegovačke županije, iz Širokog Brijega.
Uživajmo u pravoj hercegovačkoj gangi. Pjesma na sve strane svijeta, putovala sa mnom uvijek na sveta. Daleko u tuđem kraju, mislima uzavljena,
Za drugom sudu ne
zaluban kruci rači, sa drugom